Kao što i sami znate, crtani film Simpsonovi poznat je ne samo po tome što je jedan od najboljih crtanih filmova generalno, već i zbog činjenice da vrlo često ume uspešno da predvidi budućnost. Tačnije, postoji ogromna količina epizoda iz prošlosti, najčešće iz perioda 90-ih kao i ranih 2000-ih, u kojima su Simpsonovi uspešno predvideli stvari koje se dešavaju praktično danas. 2020. godina je možda čak i najbolji primer ovoga, zato što, kao što i sami znate, baš se dosta stvari desilo prošle godine, a ono što je nevjerovatno oko toga jeste to kako su Simpsonovi većinu tih stvari već predvideli u svojim epizodama. Ali šta su to Simpsonovi predvideli za 2021. i da li su se već neke od tih stvari desile? Odgovor na ovo pitanje je da, mnoge od tih stvari su se već izdešavale, a u današnjoj epizodi ćemo pričati o njima, kao i o stvarima koje tek trebaju da se dese, a koje su, ako mene pitate, poprilično jezive. E ljudi, Cuki ovde, dobrodošli nazad u još jedan video i ljudi, kao što možete vidjeti po naslovu, danas pričamo o Simpsonovima i o stvarima koje će se po njima navodno dogoditi ove godine. Prije nego što krenem sam video, kao i uvek podsjetit ću vas samo da lupite dole like i ostavite subscribe, naravno kliknite i na zvonce kako biste bili obavešteni za budućnost videe. To je vama jedna sekunda, a realno nama youtuberima, kao što i sami znate, dosta znači, tako da podržite moj rad i samo kliknite dole na te stvari. I naravno možete me zapratiti na Instagramu, zato što svako ko me zaprati dobija pozdrav u sljedećoj epizodi. A sada kada sam sve to rekao, hajmo bez puno zadržavanja da se bacimo na današnja predviđanja. Naše prvo predviđanje vezano je za novog predsjednika Amerike, Joe Bidena. Tačnije, ne baš za njega, već za njegovu potpredsjednicu Kamalu Harris. Kao što i sami znate, u Americi kada se dešavaju izbori, ne samo da se bira novi predsjednik, već se bira i novi potpredsjednik. A u slučaju Joe Bidena, on je izabrao da njegov potpredsjednik, tačnije potpredsjednica, bude političarka pod imenom Kamala Harris. E sada, nešto što je vrlo interesantno kod nje jeste zapravo njen izgled na dan kada je postala zvanično potpredsjednica Amerike. Kao što vidite, ono što ona nosi jeste neka vrsta ljubičastog formalnog odela sa vrlo specifičnom ogrlicom oko vrata. A ono što je oko ovoga vrlo interesantno jeste to kako je u 2000. godini u jednoj epizodi Simpsonova koja se zove Bart to the Future, Bart Simpson otišao u budućnost gdje je sreo Lisu Simpson koja izgleda ovako. Kao što sada vjerovatno i sami vidite, u pitanju je definitivno praktično isto odelo. I na neki način možemo reći da je Lisa Simpson zapravo u ovoj sceni Kamala Harris. Sada možda neko od vas kaže, možda se Kamala Harris obukla namjerno ovako zbog Simpsonova, ali mislim, to baš glupo zvuči i ne vjerujem da bi žena koja je političar uopšte pratila Simpsonove, tako da ono, baš ne vjerujem da je to slučaj i također toliko je specifična nošnja u pitanju da je teško reći da je ovo slučajnost. E sada, nešto što je također vrlo interesantno kod ovoga jeste i činjenica da je u ovoj istoj epizodi Lisa Simpson postala predsjednica. Ovo po meni deluje vrlo realno i ja iskreno mislim da će Kamala Harris u budućnosti definitivno također probati da postane predsjednica, a možda čak i bude bila uspješna u tome. Ako je verovati Simpsonima, onda će se to definitivno dogoditi. A također ljudi, ako niste znali, ako se nešto desi predsjedniku Amerike i iz nekog razloga više ne može da bude predsjednik, onda automatski na vlast stupa njegov potpredsjednik. Tako da ako se Joe Bidenu, koji je kao što i sami znate najstariji predsjednik u istoriji Amerike, nešto desi, Kamala Harris će bez ikakvih izbora automatski postati nova predsjednica. Tako da su možda čak i Simpsonovi u ovom slučaju predvidjeli da će se Joe Bidenu nešto dogoditi. Ali naravno, nemamo pojma, tako da ostaje da vidimo. Sad sljedeća stvar o kojoj ćemo pričati također je vezana za američku politiku i možda vam neće biti toliko interesantna, ali je meni bila presmešna. A u pitanju je nešto što se dogodilo u Teksasu, gdje je senator ove države, Ted Cruz, otišao na odmor u trenutku kada se desila najveća vremenska katastrofa u istoriji Teksasa. Teksas je, kao što i sami znate, država na samom jugu Amerike i tamo se retko viđa sneg, pa baš zbog toga i njihova infrastruktura nije bukvalno sposobna da podrži velike hladnoće. Ali kao što i sami znate, zbog globalnog zagrevanja vreme je danas dosta nepredvidivo i ono što se desilo ove godine jeste masivne padavine snega na celoj teritoriji Teksasa, zbog čega su mnoga mesta ostala bez struje i do dve nedelje. A najjača stvar od svega jeste da je Ted Cruz u tom trenutku
otišao na odmor, umjesto da ostane u svojoj državi i da se bori za svoj narod. A u ovom videu koji ćete sada vidjeti, koji je direktno izvučen iz Simpsonova, vidjet ćete kako su oni to zapravo još odavno predvidjeli. Jedina stvar koja se ne poklapa ovdje jeste činjenica da Ted Cruz nije otišao na Bahame kao što kažu Simpsonovi, već je otišao na neko mjesto u Meksiku, iskreno zaboravio sam, ali nije ni bitno. My vacation to the Bahamas. I shall not leave the city. Hey, you! Get that steel drum out of the mayor's office. A naše sljedeće predviđanje je možda čak i najjezivije od svih o kojima ćemo pričati u ovoj epizodi. A u pitanju je apokalipsa. I da, znam, sada će svi vjerovatno da budu u fazonu koliko smo već smaka svetova preživjeli do sada apokalipsi i trećih svjetskih ratova. I u pravu ste, čak i u Simpsonovima se ta tema dosta puta ponavljala. Međutim, ovaj put je vrlo interesantna i tvrdi kako će doći do apokalipse zbog američkih izbora. Naime, u 31. specijalu za Noć veštica u Simpsonovima je prikazana baš 2021. godina. I to ne baš onako kao što ste je zamislili. U ovoj epizodi Homer Simpson se navodno uspavao i propustio je izbore. I baš zbog tog njegovog glasa je pogrešna stranka pobedila, zbog koje kasnije krenula apokalipsa. A ono što svi već sada znate i nešto o čemu smo već pričali na ovom kanalu, jeste činjenica da Trump misli kako je on zapravo pobedio na izborima i kako su izbori bili pokradeni. Možda Simpsonovi predstavljaju budućnost gdje da je Homer glasao, Trump bi ponovo bio predsjednik. Naravno, to ostaje da vidimo, ali ako se apokalipsa desi ove godine, iskreno da vam priznam, ja se lično ne bi iznenadio, pošto šta smo sve preživjeli prethodne godine, nismo ni daleko od toga da mislimo da smo već u apokalipsi. I naša posljednja stvar za danas jeste nešto što je vrlo interesantno i o čemu je zapravo pričao magazin Nacionalna geografija u njihovom najnovijem broju, a to je činjenica da će u 2020. godini naš najveći prirodni problem biti jedna velika ekološka katastrofa. Kao što i sami znate, ljudi nisu baš najbolji u čuvanju ove planete i sve češće se dešavaju stvari zbog kojih ćemo posljedice osjetiti tek u budućnosti, kao što je na primjer i ovaj sneg u Teksasu o kome smo malo pre pričali. U filmu The Simpsons iz 2006. godine, grad Springfield u kome je smešten ceo crtani film je stavljen pod jedan veliki balon iz razloga zato što je vazduh postao toliko zagađen da je grad jednostavno morao da se zaštiti. A svi mi koji smo iz Srbije već i sami znamo da je kod nas lično najveći ekološki problem baš to, vazduh. I kako najnoviji broj Nacionalne geografije kaže, na godišnjem nivou preko 7 miliona ljudi umre baš zbog zagađenosti vazduha. Ekološka katastrofa je nešto što meni deluje u potpunosti realno, ali je naravno scenarijo koji se nadam da se neće dogoditi. Međutim, način na koji se ljudi ophode prema ovoj planeti zaista dovodi ovo u pitanje. I to su bila predviđanja za 2021. godinu. Kako vam se čine, ljudi? Da li vi mislite da je nešto od ovoga zapravo realno? Kao što vidite, već dva od ova četiri predviđanja su se dogodila, tako da će biti poprilično jezivo ako zapravo dođe do apokalipse i ekološke katastrofe, ali naravno vidjet ćemo i sami. Pišite mi dole vaša predviđanja za ovu godinu i šta vi mislite o Simpsonovima i o svim prethodnim predviđanjima za koje su oni bili u pravu. Mi se, ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad, pozdrav!